Dobar večer, poštovani gledatelji, ovo su vijesti Dubrovačke televizije. Evo što slijedi. Junckerov plan ne uključuje financiranje izgradnje Pelješkog mosta. Održan infodan za privatne iznajmljivače. Najbitnije je biti dobro pozicioniran na svim internet stranicama, znači možda ne biti na jednoj ili dvije, možda na 20 internet stranica, znači što si više oglašen, to si bolje, znači i konkurentniji si na tržištu. Biskup monsignor Mate Uzinić ugostio djelatnike čistoće i karičare. Jedan čisto čin zahvalnosti i običnim ljudima ovoga grada. U sklopu Junckerovog plana zaključeno je novcem koji je Europska unija namijenila oživljavanju gospodarstva, neće se financirati ni Pelješki most ni Jadransko-Jonska autocesta. EU novac će najvjerojatnije biti kanaliziran uglavnom prema energetskim projektima IT sektora. Župan Dubrovačko-neretvanski Nikola Dobroslić smatra kako su projekti Pelješki most i Jadransko-Jonska cesta jako važni za Europsku uniju i za Republiku Hrvatsku. Taj projekt bi trebalo da Europska unija financira jer je on doista veoma važan. Vjerujem da nije sad moguće kroz ovaj plan to financirati, ali mislim da Hrvatska mora pripomoći zajedno s drugim državama koje su zainteresirane, kao što su Crna Gora, Albanija, Grčka, ali i sve ostale zemlje Europske unije, što prije realizirati taj projekt. Po županovim saznanjima, Pelješki most nije ni bio prijavljen na Junckerov plan, jer je taj plan prvenstveno za privatne ili privatno-javne investicije. Pelješki most prijavljen je kroz operativni program konkurentnost i kohezija i pod jednim drugim nazivom je zapravo uvjeravajeno iz ministarstva i prihvaćen i odobren od strane komisije. Tako da vjerujem da je to najbolji put za realizaciju toga projekta. Turistička zajednica grada u suradnji s gradom Dubrovnikom i Durom organizirala je infodan za privatne iznajmljivače. Dubrovnik posljednjih godina bilježi znatan rast kapaciteta privatnog smještaja, a dokaz tome su i brojke koje se iz godine u godinu povećavaju. Mislim da smo mi prešli ili ćemo preći ove godine brojku od 15.000 postelja u privatnom smještaju, što je jedan ogroman broj koji je, možemo reći, sada vodeći po smještajnim kapacitetima u Dubrovniku. Sezona traje cijelu godinu, naravno, međutim, ona, možemo reći, glavna sezona kad većina privatnih iznajmljivača ima goste je negdje od 1. travnja pa sve negdje do, nove godine. Kako bi bili u koraku s vremenom, važno je pratiti nova tehnološka dostignuća i biti prisutan na internetskim stranicama. Online po meni 99% znači gostiju bukira online. Jako rijetki su oni freelanceri što dođu u grad i onda traže na licu mjesta smješta, ima i takvih, ali jako, jako malo. Vidite po putu da sve manje ima ljudi sa onim natpisima sobe i apartmani. Veliki uspjeh je pokazala i inovativna mobilna aplikacija Last Minute Dubrovnik. Rezervacije u zadnji čas za one goste koji dođu, nemaju smještaj, željeli bi osjesti u Dubrovniku, oni mogu naravno kada uđu u turističku zajednicu, u naše informativne centre, na jedan najmoderniji način putem pametnih telefona rezervirati smještaj direktno prema gostu. S prvim danom 2016. energetsko certificiranje objekata za iznajmljivanje za sve privatne iznajmljivače postaje obvezno. 2012. godine to je bila obaveza za sve one koji su prodavali nekretnine, a sada postaje obaveza i za sve one koji iznajmljuju. Znači, neće se moći iznajmljivati bez tog certifikata. Cijena ovisi o veličini objekta, a najveća iznosi 32.000 kuna i vrijedi za objekte od 100.000 kvadrata ili više. Ministarstvo graditeljstva donijelo pravilnik upravo zato da bi se zaštitilo tržište, da bi se zaštitili klijenti, da ne bi nijedan certifikator mogao ići preko te cijene. Kako će sada biti sve veća, još do sad je bila ta potreba za certificiranje velika, sad će biti još i veća. Na edukativnom seminaru iznajmljivači su imali prilike upoznati se s nizom novina koje će im omogućiti lakše i učinkovitije funkcioniranje. U sklopu rasprave o izvješću o napretku Srbije za 2014. godinu na vanjsko-političkom odboru Europskog parlamenta, izvjestitelja Davida McAllistera razmatrani su podneseni amandmani na izvješće.
U raspravi o izvješću napretka Srbije sudjelovala i voditeljica Europske pučke stranke Hrvatske delegacije Dubravka Šuica. Kao što znate, mi smo nekoliko amandmana uložili kao delegacija Hrvatska i zahvaljujemo se na onima koje ste prihvatili, ali istovremeno mislimo da ima još prostora za razgovor za one koje niste prihvatili. Mi se ne slažemo sa univerzalnom nadležnošću Republike Srbije oko ratnih zločina koji su se dogodili na području bivše Jugoslavije. To je ono oko čega negodujemo i mislim da moramo još puno o tome razgovarati. Odnosi između ove dvije zemlje sada su unaprijeđeni, istaknula je Šuica te dodala. Pa ja želim ovdje spomenuti, bez obzira što to nije dio izvješća, možda je to jedna mala digresija, na nedavnoj inauguraciji naše predsjednice gospođe Kolinde Grabar-Kitarović nazočio je premijer gospodin Vučić, to je jedna dobra gesta. Gospođa Kitarović je najavila svoj posjet Srbiji i Beogradu u svibnju, to je također još bolja gesta i zato mislim da ima prostora i da mi ovdje u Europskom parlamentu raspravimo. Zašto? Europarlamentarka je istaknula kako ne bi htjela da se Hrvati i hrvatska delegacija osjećaju kao članica drugog reda, jer u Europskoj uniji ne bi smjelo biti razlike između sjevera i juga, eurozone i Schengena. Hrvatska želi biti punopravna članica i želimo da se i naši stavovi uvažavaju. Dakle, nismo okrenuti prošlosti, okrenuti smo sadašnjosti, budućnosti i želimo da se stvari razriješe da bismo mogli ići zajedno naprijed, da bismo mogli konačno, da bi cijela jugoistočna Europa konačno mogla biti s nama u Uniji. Šuica je naglasila kako će i dalje inzistirati na utvrđivanju sudbine nestalih osoba kao i na povratu kulturnih dobara. Ne bih htjela da se shvati naše izlaganje Hrvata ili hrvatskih građana ovdje, nas predstavnika u Europskom parlamentu, kao nešto zbog što mi želimo, dakle, kočiti ili zakočiti put Srbije u Uniju. Mi želimo pomoći Srbiji i mi smo ti koji želimo na tom putu ovdje kao članovi Europskog parlamenta pomagati. No tu je još i pitanje granice na Dunavu, ali i zastupljenosti hrvatskih predstavnika u Skupštini Republike Srbije sukladno sporazumu iz 2005. kao i pitanje slobode medija te druga otvorena pitanja. Dubrovački biskup Monsignor Mate Uzinić organizirao je večeru na kojoj je zahvalio na čist i uredan grad djelatnicima čistoće i karičarima. Do večere je došlo na inicijativu katedralnog župnika Don Stanka Lasića, koji svako jutro u ranim satima vidi djelo ruku karičara i djelatnika čistoće. No, povod je zapravo korizmeno vrijeme koje nas potiče da primijetimo ljude oko nas, rekao je biskup. Glavno mi pravimo naše zajedničke domjenke na koje pozivamo ljude koji su u svijetu politike, u znanosti, kulture, a one koji nam zapravo služe svaki dan često znademo zaboraviti. Evo, s ovim činom u ovom korizmenom vremenu, a nakon susreta Hrvatske katoličke mladeži želimo pokazati da primjećujemo i one obične ljude u ovom gradu. Jedan od karičara, Miljenko Janić, na večeru je došao na nagovor poslodavca. U svom poslu svima stoji na usluzi, bila kiša ili sunce. Recimo, treba gospođu iz penzu odnijeti, ne znam nija gdje, ako je gospođa starija 80 godina, hvala gospođo, ne trebala, dobili su ljudi u gradu pa kažu, evo te 10-20 kuna i Bože mili, ja sretan. Iako je posao karičara ponekad fizički naporan, Miljenku to ne smeta, već neodgovornost ljudi koji njegov posao vide kao volonterski. Ali za onoga ko hoće raditi, može se snaći. Nego problem je u tome što radite pa vas ne plate. Znači, ja vama odradim jedan posao, onda vi meni kažete ja dođi sutra. To sutra traje 3, 4, 6 mjeseci. Ali viđamo se svaki dan. I onda ja ništa. Dobar dan, dobar dan. Što ću sa smiješkom? Bez obzira na vremenske uvjete, grad uvijek mora biti čist. No, ljude koji to rade malo tko primijeti, jer su oni već u zoru pobrinu da ulice budu besprijekorne. Svaki grad ima svoje probleme i mi normalno da to imamo, ali mi to ne pokazujemo nego radimo svoj posao. Ima i lijepih i tužnih dana, kad je kiša onda nam je malo tužno i hladno, ali kad su lijepi dani onda svima lijepo. Biskup je istaknuo kako se večerom htjelo zahvaliti ovim marljivim ljudima na svakodnevnom obavljanju hvale vrijednog posla, ali za sve ono što su napravili tijekom susreta Hrvatske katoličke mladeži koji je prošao u najboljem redu. Mladi kantautori, bendovi dubrovačkih osnovnih i srednjih škola dobili su priliku pokazati svoje glazbene talente na forumu mladih u Lazaretima.
treće izdanje ove manifestacije u organizaciji grada Dubrovnika, ove godine okupilo preko 4000 djece i mladih. Posljednja od njih je radionica Mladi kantautori i bendovi koja je okupila djecu iz dubrovačkih osnovnih i srednjih škola i učeničkih domova. Ono što je možda specifičnost baš ovog foruma je da su iz njega izrasli bendovi poput Silenta, a trenutno jedan krasni dubrovački mladić po imenu Mihajl Klajić snima album u Zagrebu i mislimo da je to jedna zasigurno nova hrvatska zvijezda. Forum mladih omogućuje djeci i mladima razvijati svoje umjetničke sklonosti i interese. Potreba da se mladi pozitivno afirmiraju, da sve ono čime se bave izvan institucija, odnosno u okviru slobodnih aktivnosti, mogu na najbolji mogući način prezentirati jedni drugima, razmijeniti iskustva i posavjetovati se. Manifestacija nije natjecateljskog karaktera i svi koji se prijave su dobrodošli. Najvažnija je dobra volja i želja za druženjem. Primarno je da se oni druže, da oni iskazuju svoju kreativnost, a grad im tu rado pruža sve svoje kapacitete, odnosno otvaranje sva vrata. U lazaretima su nastupili mladi pjevači, rock bendovi, tamburaški sastavi koji su dali sve od sebe da pokažu svoje talente, ali i zabave mnogobrojnu publiku. Mi smo tamo, nemamo neko ima tamburaški bend i svirali smo Ružo moja crvena, Konobo moja i Ljubav je bol. Nastupio sam sa pjesmom od Barnog Valjka, Sve šmiriše na nju i od Harija Rončevića Digo da pođe. Bilo me malo strah iz početka i kad su bile probe, malo sam bila iz početka falila, ali sad malo me prošla ta trema i sad je ispala dobro na kraju. Sljedeća na redu je radionica Ples, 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 također u lazaretima, a za kraj ove cjelogodišnje manifestacije na Stradunu će se održati završni parti u kojem će sudjelovati svi sudionici. Konkurentnost turističkog gospodarstva za razvoj malog i srednjeg poduzetništva, unaprjeđenje smještane ponude te podizanje ukupne konkurentnosti turizma program je kroz koji će Ministarstvo turizma u 2015. dodijeliti oko 24 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Program je predstavljen u tri mjere od kojih svaka ima različitu namjenu sufinanciranja, od povećanja standarda, kvalitete i dodatne ponude, razvoja posebnih oblika turizma, internacionalizacije te međunarodne prepoznatljivosti. Ovisno o mjeri, potpore se kreću od 30 do 500 tisuća kuna, a prijaviti se mogu subjekti malog gospodarstva, seljačka domaćinstva i fizičke osobe, tj. Privatni iznajmljivači. Javni poziv otvoren je do 30. ožujka 2015. a sve potrebne informacije dostupne su na internetskim stranicama Ministarstva turizma. Slijedi vremenska prognoza. U većini krajeva sutra se očekuje umjereno do pretežno oblačno, a na sjevernom Jadranu sunčanije. Mjestimice malo kiše, uglavnom u južnoj Dalmaciji krajem dana i u Slavoniji. Ujutro u unutrašnjosti ponegdje magla. Vjetar slab na Jadranu većinom umjerena bura i sjeverozapadnjak, a na jugu u početku još jugo i istočnjak. U našoj županiji sutra će prevladavati oblačno uz malu količinu kiše, te povremena sunčana razdoblja uz slabu do umjerenu buru. U Dubrovniku će tijekom jutra biti oblačno, očekuje se manja količina kiše, a poslije podne donosi smirivanje vremenskih uvjeta, bit će tiho, a moguća su i kraća sunčana razdoblja. Temperatura zraka kreteće se oko 10 stupnjeva Celzijevih. Nakon kišne subote uslijedit će dva dana sa više sunčanih razdoblja, a manja količina kiše očekuje se u ponedjeljak. Zapuhat će slab do umjeren jugozapadnjak, a temperatura zraka kreteće se oko 12 stupnjeva Celzijevih. Razmjerno povoljna biometeorološka situacija zadržat će se i u prvom dijelu petka. U drugom dijelu dana jačat će nepovoljan vremenski utjecaj zbog čega se kod osjetljivijih ljudi mogu javljati glavobolja, razdražljivost i umor. Prema kraju dana pod utjecajem vremena mogu se pojačati i tegobe od kojih inače pate kronični bolesnici, pa im se preporučuje izbjegavanje većih napora. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jednih vijesti Dubrovačke televizije. Do sutra, srdačan pozdrav.